Topli pozdrav svima. Zaista je topli, jer je sunčan dan, predivan dan, evo blizina mora. I kako može biti još bolje? I kako može biti još ljepše? Pa može, naravno da može. Uvijek može biti još bolje, uvijek može biti još ljepše. Kad se otvorimo. Kad se otvorimo prema svim ljepotama koje ovaj život pruža i kad se otvorimo prema svim čudima i čarolijama koje nam božanski izvor, Bog, naša duša, cijeli univerzum žele dati. Odnosno, to je već tu. Samo se mi trebamo otvoriti prema tome. Otvoriti za primanje, otvoriti da nam to može zaista i doći u život. A kako se možemo otvoriti prema tome? Sigurno se sada pita netko. Pa na neki način trebamo otvoriti svoj um koji je inače prilično stegnut, zatvoren, uzak. Barem ja to tako energetski doživljavam. To je ono kako smo zatvoreni u svojim programima, u svojim vjerovanjima, raznim koje smo primili od kolektivnog polja, od svojih roditelja, učitelja, raznih autoriteta. Od kad smo bili mali, bombardirani smo raznim programima i uvjerenjima i njihovim definicijama realnosti, kao što su to je nemoguće, to se ne može postići, to se ne može imati, ti to ne možeš, nisi dovoljno tralalala, ili vrijedna, ili sposobna, ili pametna, ili nemaš dovoljno novaca za to. Samo smo slušali ne, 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 ne može se, nema se, nemoguće. I to sve, svi ti programi, sva ta uvjerenja, kao da su nas stisnuli, zatvorili u jedan mali, uski prostor. To je baš kao da smo u jednom zatvoru koji je izgrađen od naših uvjerenja. Ovo ne govorim bez veze. Ja sam zaista imala to iskustvo da tako nešto vidim i doživim u svojoj viziji. U jednoj meditaciji sam doslovno vidjela sebe, a trenutno sam prolazila kroz neku situaciju nelagodnu, i vidjela sam sebe kako se nalazim kao u nekom zatvoru, doslovce kao zatvorska ćelija, ono malo, usko, tjesno mi je tu, i dobila sam uvid da su zidovi tog zatvora, svi zidovi tog zatvora, da su izgrađeni od mojih uvjerenja. I samo mi onda dolazilo, aha, uvjerenje ovo, uvjerenje ono, ovo ne možeš, ovo je nemoguće, ovo ovako, ovo onako, što se odnosilo na tu moju situaciju, neću sad pričati o tome, ali dakle, meni je dat uvid kako sam ja svojim uvjerenjima, svojim programima, svojim mislima, time svime što sam ja povjerovala slušajući druge i što je postalo kao moji programi, moje misli, moje definicije realnosti. Sa svim tim sam ja izgradila zidove tog zatvora u kojem sam se nalazila i zbog toga sam se osjećala ono da mi je tu tjesno, zbog toga sam se osjećala, znate kakav je osjećaj, a to je obično kad osjećate neki strah ili paniku, ono kao da vam je tjesno u vlastitoj koži, kao da ne možete disati i kao da se ne možete pomaknuti, kao da nema izlaza i kao da nema svjetla na kraju tunela. Ali to nije istina. To su samo naši programi i uvjerenja koja možemo lako promijeniti. Ako tako biramo, naravno. Ali kako to možemo promijeniti? Tako što ih najprije osvijestimo. Tako je meni tada prikazano da to lako mogu srušiti. Naravno, jer je to bio san, vizija, a tu nam je sve moguće i tu nam je sve dozvoljeno. Imamo kao čarovnjak sve ono čarovne
trikove i alate u rukama. Tako sam ja, vjerovali ili ne, dosud se, ono, kao da sam pucnila prstom, ono, hop, i sruši se jedan zid. Hop, s druge strane, sruši se drugi zid. Hop, sruši se, ono, pod, hop, svi su se zidovi srušili samim tim što sam ja pucnila prstima, doslovno. Ali šta to znači? Da je dovoljno naša namjera, da je dovoljno naša namjera da srušimo te zidove, odnosno naša uvjerenja, naše programe, naše misli, naše definicije realnosti od kojih su izgrađeni ti iluzorni zidovi. Naravno, znamo da to nisu pravi čvrsti zidovi, to su iluzorni zidovi, to su iluzije koje vrlo lako možemo srušiti kad shvatimo da je to samo naše poimanje realnosti, da je to samo naša percepcija realnosti koju lako možemo promijeniti. Jer ovo, ja sam živi svjedok, ja sam nekoliko puta u životu totalno promijenila svoju realnost i totalno krenula ono iz nule, što se kaže, totalno sa početka, sa temelja. I moj život u ovom trenutku ne da nije isti kakav je bio prije 10 godina, nego se ja totalno sve promijenila. Totalno druga osoba. Od prezimena do posla kojim se bavim, do stana u kojem živim, do fizičkog tijela, zdravlja kojeg sad imam, prije nisam imala. Tako da ja svjedočim svojim životom da je zaista moguće potpuno promijeniti svoju realnost, potpuno promijeniti svoj život, naravno time što prije toga promijeniš svoje programe, svoja uvjerenja i svoje definicije realnosti. Kad izbrišeš te programe da je teško, da je nemoguće, da se ne može, da ti to ne možeš. A ko je taj koji to kaže da nešto ne možeš učiniti, ili da ti je nešto nemoguće, ili da ti je nešto teško, ili da nešto nemaš? Ko je taj koji to kaže? Zapitajte se. Pa to je taj koji to kaže, to je samo njegova definicija realnosti. On samo govori iz svojih programa, iz svojih uvjerenja. Zato ne slušajte druge, nego slušajte sebe. Ja uvijek pozivam sve ljude da slušaju svoj unutarnji autoritet i svog unutarnjeg učitelja, da tako kažem, odnosno svoje unutarnje vodstvo, svoju intuiciju, svoje više ja ili svoju dušu, nazovite kako želite, a ne druge autoritete. Jer dosta dugo su nam razni autoriteti govorili što da radimo, odnosno šta ne smijemo raditi, šta sve ne možemo, pa nismo ni pokušavali u tim nekim ranim godinama. Dosta su nas spriječavali, da tako kažem, razni autoriteti, i zbog toga nismo ni bili svjesni tko smo, šta smo i šta sve možemo i koliki potencijal se krije u nama i koje sve mogućnosti i sposobnosti, talenti i darovi se kriju u nama. Ali sada to polako otkrivamo, Bogu hvala, sve više i više. Svakim danom sve više i više ljudi otkriva tko je, šta je, za šta je sve sposoban, šta sve može. I samim tim mijenjaju se njihovi životi, njihove realnosti, a samim tim mijenja se i naša kolektivna realnost, naša kolektivna vremenska linija kojom svi svjedočimo. Tako da ja sam toliko sretna radi buđenja koje se dešava, radi transformacije svijesti koja se dešava. Ja svaki dan vidim neke pozitivne promjene, pomake, neke pozitivne vijesti koje govore u prilog tome, tako da nitko i ništa me ne može razuvjeriti da zaista idemo u neko novo doba, bolje, ljepše, sretnije. Ja sam to nazvala zlatno doba, jer zaista, zaista je zlatno doba, jer mi postajemo, doslovce se naša tijela mijenjaju i postajemo sve više svjetlijimo. Doslovce će se naša fizička tijela promijeniti i postati kristalna, svjetlosna u nekom trenutku. Ja ne znam kad će to biti, koliko je vremena potrebno do tada, ali znam da se mijenjaju čak i naša fizička tijela na razini DNK. Tako da, dragi moji koji ovo gledate, koji ovo slušate, šta da vam kažem?
sve je moguće, čuda su moguća, čarolije su moguće, moguće je da vam se život promijeni iz temelja, moguće je da vam se realnost toliko promijeni da nećete prepoznat ni sebe, ni svoj život. Dijelit ćete ono, a ovo je život prije, ovo je život poslije. Bit će vam, kad se sjećate nekih događaja iz prošlosti, kao da govorite o nekom prošlom životu, kod mene je to tako. Dakle, moguće, sve je moguće. I vjerujte u to i znajte to, da je sve moguće i nemojte dopustiti nikome da vas razuvjeri, da vas makne sa vašeg puta, sa vašeg duhovnog puta, sa vašeg puta rasta, svjesnosti, razvoja. Svi smo mi duhovna bića, dakle uopće nije bitno ko se gdje nalazi, na kojem duhovnom putu, da li nešto prakticira ili ne, ali mi smo svi po svojoj prirodi duhovna bića i samim time smo u duhovnosti. Tako da nemojte lijepiti nikakve definicije, nikakve etikete ni sebi, ni drugima. Poštujte druge, njihove različitosti, nemojte osuđivati, nemojte prosuđivati, svakoga treba gledati da je s razlogom tu gdje se nalazi na toj stepenici duhovnog rasta i razvoja. Ako u ovom trenutku nije dobar po nekim definicijama, znači da ne može biti bolji, znači da ne može biti mudriji, tako da svakoga treba poštovati i prihvaćati takav kakav je. I to kad prihvaćate druge ljude, i to vam donosi jedan mir, jednu opuštenost. Naravno, prije toga ide preduvjet je da prihvaćate sebe takvi kakvi jeste, sa svim manama, greškama, propustima, da prihvaćate gdje se i vi trenutno nalazite, na kojoj ljestvici, na kojoj stepenici duhovnog rasta i razvoja, da ne tražite od sebe više, odnosno težimo višem, ali da ne tražite u ovom trenutku višem, nego da prihvatite sebe, aha, tu sam gdje jesam sada i ja volim i prihvaćam sebe tu gdje se sada nalazim, i to vam donosi jedan duhovni mir i jedan duhovni spokoj. Tako da sve je dobro, a bit će još bolje. I sad se vraćam onim pitanjima s početka ovog videa. Kako može biti još bolje? Upitajte se. I ono, predivno je, sve je dobro, a kako može biti još bolje i kako može biti još ljepše i šta je sve moguće? Pa ćete vidjeti kad vam život, kad vam univerzum počne pokazivati znakove i potvrde šta je sve moguće za vas i šta sve možete postići i šta sve možete imati. A tome nema kraja. Nema kraja čudima, nema kraja čarolijama, isto kao što nema kraja našem duhovnom rastu, razvoju i našem uzdizanju. Jer mi smo svi duše koji smo došli ovdje po iskustva. Došli smo da, zahvaljujući iskustvima i relacijama i odnosima, rastemo. Da rastemo baš kroz to, kroz razna iskustva, izazove, kroz razne događaje koji nam se dešavaju u životu. Kroz to rastemo, spoznajemo nešto, dobivamo uvide, spoznaje. Zahvaljujući tome se mijenjamo, evoluiramo, napredujemo. Prema tome, nemojte se bojati raznih iskustava, da ih ne nazovem izazovima na putu. To su baš kao one prepreke onom trkaču, znate, ona trka sa preponama, te prepreke njemu služe da preskačući njih dođe do cilja i da pokaže drugima koliko vrijedi i koliko je sposoban. Tako i nama izazovi nam pomažu da sebi, u prvom redu sebi, pokažemo koliko smo sposobni, za što smo sve sposobni, šta sve možemo, šta sve znamo, šta sve imamo u sebi, i time dobivamo prirodno samopouzdanje i to nas onda nekako prirodno tjera prema naprijed. Ono, sa uživanjem. Aha, to je ono baš kao u video igrici. Aha, kad savladate jedan level, kad savladate jednu razinu, idete na drugu, ali na višu, zar ne? Dakle, svaki put kad savladamo neke izazove, idemo na sve višu i višu i višu stepenicu, odnosno na sve veći level.
i dobivamo sve veći broj vodova, kao u videoigrici. Dakle, ovaj život je kao neka duhovna videoigrica gdje, savladavajući izazove i prepreke na putu, stalno duhovno rastemo, razvijamo se i evoluiramo i onda ćemo na kraju svog života jednom biti zadovoljni time što smo prošli, time što smo naučili, time što smo spoznali, koliko smo toga promijenili kod sebe i onda možemo mirno preći na drugu stranu. Jer to nije smrt, to nije konačni prestanak svega. To je samo prelazak na drugu stranu, onu manje vidljivu. Kad odložimo svoje tijelo, baš kao da skidamo košulju ili džemper sa sebe, tako odložimo i svoje fizičko tijelo i tada ostajemo ono što jesmo. Duhovno biće, duša, svijest. Ali o tome nekom drugom prilikom. A ja vas sve sad pozdravljam, grlim sa ovog predivnog mjesta, šaljem vam ovu predivnu energiju mora, majke zemlje. I šta da vam kažem, sve je dobro, baš tako kako je. Uživajte u sebi, u onom prekrasnom sebi kojeg volite i prihvaćate bezuvjetno. Uživajte u svakom danu, u svakom trenutku, jer vi to zaslužujete. Bog, svako dobro želim, Bog.